Poštovani prijatelji, dobro jutro, nalazimo se u općini Krnjak u Dugome Dolu. Dugi Dol je poznat iz medija u zadnje vrijeme, pošto se u Dugome Dolu počela graditi veliki prihvatni centar ili hotspot za migrante koji dolaze iz Bosne i Hercegovine. Europska unija traži jedno rješenje za migrantsku krizu, međutim, te ideje koje dolaze iz Europske unije nisu uvijek najsretnije. Nisu najsretnije za stanovništvo koje se nalazi u blizini prihvatnih centara, nisu najsretnije za migrante i nisu najsretnije niti za zemlju u kojoj se nalazi hotspot. Migracije su stare koliko i čovječanstvo, a danas u migracijama imamo preko 150 milijuna ljudi. Migracije neće nestati ni prestati. One su tu i one će ostati zauvijek. Međutim, njima treba ispravno upravljati. Mi imamo u Bosni i Hercegovini hotspotove koji nisu priznati, koji se uopće ni ne pravilan način održavaju i financiraju. Migracije koje dolaze iz Grčke preko Srbije ulaze u Bosnu i Hercegovinu a graniče sa Republikom Hrvatskom su najčešće u Bihaću, u Cazinu i okolica Velike Kladuše. Imam prijatelje Šturta sa kojima sam puno razgovarao o problemima migranata u Bihaću. Mi su mi rekli da tamo se nalazi po 10.000 ljudi koji čekaju prigodnu priliku da odu preko Hrvatske dalje za Europu, najčešće za Njemačku. Taj kamp koji uopće nije priznat u Bihaću i u kome boravi 10.000 ljudi bi zapravo uz pristanak stanovništva i grada trebao biti pretvoren u jedan legalni hotspot na način da se gradu Bihaću da novac, da se svakoj porodici iz Bihaća da mjesečno 200 do 300 eura za taj suživot koji će morati imati sa migrantima, a koji već imaju i danas. Međutim, niko ih za to ne pita i niko ih za to ne plaća. Turska je najveći prihvatni centar na svijetu. Merkel je dogovorila sa Erdoganom kampove u Turskoj koji su zaustavili veliko nadiranje prema Europi. U Turskoj se nalazi nekoliko milijuna ljudi koji su na migratskoj ruci i koje žele migrirati prema Europi. Za tu svoju uslugu koju Turska čini Europskoj uniji, Europska unija Turskoj isplaćuje godišnje između 5 i 6 milijardi eura. Samim time, mogući migrantski kamp u Bihaću se treba financirati. Danas ljudi žive suživot sa migrantima i za to ne dobivaju niti jedan euro. Ovdje u Dugom Dolu se nalazi bivša vojarna JNA u kojima su počeli radovi, kao što nam televizija prikazuje na izgradnji toga kampa, koji će biti, po riječima ministra, zatvorenog tipa, poput onog u Ježevu. Da li će migranti rado biti u tom zatvorenom kampu, to trebamo pitati njih. U svakom slučaju, oni će pokušati izbjeći da budu zatvoreni u bilo kakvom kampu u Hrvatskoj, već je kao i do sada gledati da prijeđu Hrvatsku, slovensku granicu, Austriju i da dođu na svoju krajnju destinaciju u Njemačku ili možda neku drugu dobrostojeću evropsku zemlju. Vas lijepo pozdravljam iz Dugog Dola, iz općine Krnjak. Doviđenja i lijep pozdrav!